Dakle, danas je High Five Day. High Five Day se slavi zato što trebamo čestitati najmanje uspjehe. Kao na primjer, jel radi sad kamera? Da. High Five. Idemo vidjeti kakve su druge uspjehe ljudi postigli danas. Izvijem, druže, jel si ustao danas iz kreveta? Mislim da si. Tebe nasmio. Mene nasmio. Bravo. Samo reci. Baci, bravo. Aj, baj. O, da baj. Ježi. Zabavno gledati. Jel ti znaš šalfi, jel? Ne znam. Jesi te boj. Evo, dakle, vidjeli smo, svi ljudi su postigli neke uspjehe, a i ja sam postigao neki uspjeh, tako da... Hvala!